Jedno od najzagađenijih mjesta u Bosni i Hercegovini je mali grad Živinice u Tuzlanskom kantonu, koji već godinama često zauzima prvo mjesto kao jedno od najzagađenijih mjesta u Evropi. Ja sam jedna od mnogobrojnih mladih koji udišu zagađen zrak u Živinicama i širom Bosne i Hercegovine i ne želim da ovo bude stvarno za moju mlađu sestru i buduće generacije. Irma i njeni vršnjaci odlučili su poduzeti akciju u svojoj lokalnoj zajednici. Organizirali su ulične kampanje s ciljem dizanja svijesti i edukacije građana o ovoj temi, održali seriju radionica sa svojim vršnjacima u osnovnim i srednjim školama, te s vršnjacima iz drugih gradova u Tuzlanskom kantonu. Zbog toga je vrlo važno povesti računa o čistoći i kvalitetu zraka unutrašnjeg prostora. Zbog toga je Zavod za javno zdravstvo Federacije u saradnji sa UNICEF-om Bosne i Hercegovine i SID-om proveo jedno kratko istraživanje u kojem smo bili u 8 vrtića u 3 kantona na području Federacije. Dokazano je da je kvalitet zraka unutrašnjeg prostora bio bolji u vrtićima koji su bili u sredinama sa boljim ambientalnim zrakom. Dosta smo napredovali, ali naša borba nije gotova. Moramo nastaviti sa podizanjem svijesti i realizovanjem promjena dok svako dijete u Živinicama ne bude udisalo čist zrak.